Poruka našega gospodina Isusa Krista, 7. rujna 2023. Luz de Maria de Bonilla, Argentina. Ljubljena djeco, svi primite moj blagoslov. Volim te svaki trenutak. Pozivam vas i šaljem vam moju božansku pomoć da vas drži na mom putu. Ima toliko ljudskih stvorenja koja ne žele poslušati moj poziv niti me voljeti. Toliko je moje djece koja su vječni život zamijenila razvratom koji ih je svjetovno obavilo. Ljudska stvorenja dopuštaju sebi da budu odvojena prema zabludama, aberacijama koje đavo širi na zemlji. Ljudska stvorenja ih prihvaćaju bez imalo zadrške. Te tako čine nezamisliva zla djela. Nečistoća se velikom brzinom razmnožava. Postaje agresivnija, a zli se tome raduje. Zopačeno se povećava, grijesi se povećavaju. Toliko će se povećati da će Sodoma i Gomora biti zasjenjene grijesima koji se već čine i onima koji će počiniti ljudska stvorenja. Molim vas, ojačajte u duhovnosti, u znanju, vjeri i rastite. Bez da me poznajete, vi ne hodate. Vi ćete tražiti štake koje će vam služiti na trenutak, ali onda. Želim od svoje djece svu ljubav. Ne želim mlakost. Koliki kažu da me vole, a ipak žive kritizirajući druge. Budući da su stvorenja koja griješu u mislima i djelima, djelujući unutar grijeha sa spoznajom o tome što je grijeh. Ljubljene moje, bolesti se rasplamsavaju. Neki ignoriraju moje pozive, a drugi zaboravljaju i ostaju ravnodušni. Djeco moja, navika je vrlo loša navika kad ju imate i ništa nije štetnije kad imate lošu naviku. Ona paralizira u vama dobra djela. Mnogi su licmjeri, povrijeđuju one oko sebe, gubitkom istine. Svatko od vas, moja djeco, je arhitekt vaše vlastite povijesti. Moraš se duhovno ojačati, biti stvorenje nepokolebljive vjere. Inače se nećeš moći oduprijeti neprijatelju duše, jer dolaze mnoga iskušenja. Molite za one duše kojom trenutku pate. I ti ljudi nude patnju za dobrobit cijelog čovječanstva. Molite jedni za druge. Hitnost molitve iz srca je. Molite, priroda nastavlja iznenađivati ljude. Molite, ljudi traže moć temeljenu na boli ljudskih stvorenja. Molite, sunce će vas iznenaditi. Budite čvrsti u vjeri, budite izvršitelji moje volje. Molite kako biste mogli vidjeti veliko čudo. Djeco moja, duhovno se pripremite. Bitka je jaka. Budi snažno stvorenje koje me poznaje. Ostani u mom srcu koje gore od ljubavi. Moje srce gori od ljubavi i u potrazi je za mojim ovcama. Blagoslivljam te, budi pažljiv. Djeco moja, budite pažljivi, tvoj Isus. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati.